Ja mislim da mi imamo savršenu suradnju i to je suradnja koja traje godinama. Ja sam prije 15 godina, mislim, jedan od rijetkih koja sam sudjelovala na europskim svim tim kongresima udruge pacijenata i ono što sam rekla, najbolje stvari sam naučila na tim kongresima. Nažalost, medicinski kongresi su na drugi način prikazuju multiplu sklerozu u odnosu na kongrese koje organiziraju udruge bolesnika oboljelih od multiple skleroze i moja uvijek preporuka bi bila da bi neurolozi trebali sudjelovati na takvim skupovima da vide tu perspektivu. Iz perspektive nekog ko dođe u kolicima držati predavanja. Tako da što se mene tiče, to morate pitati naše kolege iz udruge kako su oni zadovoljni s nama, ali što se mene tiče, ja mislim da je suradnja izvrsna. Hvala. Tanja? Pa evo ovako, mislim da možemo ocjenjivati to odličnim ocjenama, jer to traje godinama i to je nešto što sad više ne moramo dogovarati ne znam koliko puta, to je sad već nešto što se podrazumijeva jednostavno. Svaki put kad imamo neki novi projekt, mi se javimo, liječnici nam govore što bi trebalo napraviti, tako da je ta suradnja izvrsna i tu se nema što dodati.